Tog studenoga 1991. okupirano je mjesto Bogdanovci. Toga dana na selo je izveden do tada najjači tenkovski napad. Selo je bilo sravnjeno sa zemljom, a srpskom agresoru otvoren put prema Vukovaru. Braneći domovinu poginulo je 89 Bogdanovčana te 38 pripadnika policije, Zbora narodne garde i hrvatskih obrambenih snaga. Sjećanje na te dane mještanima ovoga mjesta budi uvijek bolne uspomene. 10.11. kad su osvojeni Bogdanovci, kad okupirani, jel, krenuli smo u proboj prema Nuštru, pa smo u Marincima naletili na minsko polje, bila jedna ekipa od 30 ljudi, od nas 30 nas, sedmero je preživjelo, jedan dio, smo ležali u kukuruzima, dečki neki po 8 dana, neki po 9, ja sam bio 12. Jako je teško, nama posebno, mislim, mi smo ovdje, su nam roditelji stradali, brat, baka, svi. I tako, eto, 6 iz obitelji, ne znam, teško je. U spomen na stradale mještane Bogdanovaca u povodu 15. obljetnice stradanja toga mjesta otkriveno je spomen obilježje. Otkrila ga je potpredsjednica vlade Jadranka Kosor, dodajući kako Slobodne Hrvatske ne bi bilo da nije bilo hrvatskih branitelja. Na mramornim pločama s obje strane spomenika uklesana su imena 184 mještana i branitelja stradalih u Domovinskom i Drugom svjetskom ratu. Otvorena je i memorijalna soba u općinskoj vijećnici u kojoj se na zidovima nalaze fotografije stradalih Bogdanovčana. Bogdanovci su sigurno zapravo i simbol svega onoga što se dogodilo Hrvatima, što se dogodilo Hrvatskoj. Dakle, od stradavanja mladih ljudi, onih koji su još uvijek na popisu nestali, ali i do potpunog uništenja sela, dakle, koje se zapravo nakon rata dizalo ispred. Tog studenoga 1991. okupirano je mjesto Bogdanovci. Toga dana na selo je izveden do tada najjači tenkovski napad. Selo je bilo sravnjeno sa zemljom, a srpskom agresoru otvoren put prema Vukovaru. Braneći domovinu poginulo je 89 Bogdanovčana te 38 pripadnika policije, Zbora narodne garde i hrvatskih obrambenih snaga. Sjećanje na te dane mještanima ovoga mjesta budi uvijek bolne uspomene. 10.11. kad su osvojeni Bogdanovci, kad okupirani, jel, krenuli smo u proboj prema Nuštru, pa smo u Marincima naletili na minsko polje, bila jedna ekipa od 30 ljudi, od nas 30 nas, sedmero je preživjelo, jedan dio, smo ležali u kukuruzima, dečki neki po 8 dana, neki po 9, ja sam bio 12. Jako je teško, nama posebno, mislim, mi smo ovdje, su nam roditelji stradali, brat, baka, svi. I tako, eto, 6 iz obitelji, ne znam, teško je. U spomen na stradale mještane Bogdanovaca u povodu 15. obljetnice stradanja toga mjesta otkriveno je spomen obilježje. Otkrila ga je potpredsjednica vlade Jadranka Kosor, dodajući kako Slobodne Hrvatske ne bi bilo da nije bilo hrvatskih branitelja. Na mramornim pločama s obje strane spomenika uklesana su imena 184 mještana i branitelja stradalih u Domovinskom i Drugom svjetskom ratu. Otvorena je i memorijalna soba u općinskoj vijećnici u kojoj se na zidovima nalaze fotografije stradalih Bogdanovčana. Bogdanovci su sigurno zapravo i simbol svega onoga što se dogodilo Hrvatima, što se dogodilo Hrvatskoj. Dakle, od stradavanja mladih ljudi, onih koji su još uvijek na popisu nestali, ali i do potpunog uništenja sela, dakle, koje se zapravo nakon rata dizalo iz pepela.